nadam se da će ta poruka ne doći do, nadam se da će ta poruka doći do nekoga ko je na prijelazu između jel Bog postoji, jel ovo nešto ili nije, i onoga nekoga ko je ovako, koji se lula na toj liniji, hoće li život dat, ono, hoću li živjeti za sebe ili hoću li za gospodina, da li gospodin uopće postoji. Jer ja sam bio na toj liniji i dosta dugo i sam ovako, nije. I onda svaki korak od nekoga koje meni nešto znači ili ko se meni svidio, svaki put kad bi taj neko progovorio na jednu stranu, ja bi naginjao na tu stranu. Pa ako sam ja ikome to, onda mislim da je to bitnije, takvim ljudima komunicirati. I onda takvim ljudima, što bi ja volio da mi je neko komunicirao, možda, a možda je to totalno krivo, su ta neka očekivanja koja su možda lažna od onoga što će ateist ili neko koji je protiv religije reći tom dečku, toj curi, toj whatever. A to je, ja sam čuo da tipo ateisti kažu vjernici se boje da je smrt kraj i onda je to odgovor. Religija i Bog je odgovor na to, znači a ja bi sad to argumentirao, meni je baš obrnuto. Pa lakše mi je, brate mili, živjeti kako hoću i kad umremo, to je to, frende, vrh, radio sam što sam htio, nakon toga nema ništa, znači nešto ti patit nakon toga, ali ovako, u vjeri postoji odgovornost, znači moraš biti odgovoran prema bližnjima, time, prema Bogu, prema Isusu, prema Spasitelju, jer kasnije, kako nam je rečeno, postoji, možda ti neće biti baš lipo nakon tega, ultimativna kazna. I samo bih htio tim ljudima komunicirati da također jedan od tih argumenata, to je ono što sam htio reći, je ta da je sve je lijepo, sve je divno, sad ti misliš da oni su kao sada idu u crkvu i oni su sada sretni. Ne. Znači, mislim da katolički put i put vjere je težak i izazovan i ne zbog razloga da će tebe svijet napadati ili nešto. Živimo u katoličkoj državi, mislim da puno toga ćeš lijepo je da živiš u Kini, možda bi ti bilo drugačije, ali ajmo reći da živiš ovdje, da živiš u Americi, ne znam, nebitno. Mislim da će ti više Bog stavljati kušnji, mislim da ćeš biti izazvan, mislim da ćeš puno privlačniji đavlu biti također, ti koji se klanjaš, ti si njemu problem, nije mu problem neki lik koji totalno živi svijetom i dekonstruira, nije, đavla ne brine to, brine ga ti koji se daješ Isusu Kristu i on će te izazivati, neće te možda Bog izazivati, izazivati će te on će ti se nametati, on će ti stvarati svašta nešto, tako da život taj nije ono što možda misliš da je i nije naivan koliko misliš da je, i Biblija nije bajka, knjiga koju ćeš ti sad pročitati, sve ćeš skužiti, niš skužiti, ništa, brate, ti možeš, to je sve toliko duboko, toliko kompleksno, toliko nepoznato, toliko, tajna, i mislim da treba predstaviti te neke realnosti pravo katoličkog života nekome ko se naginje, jer mislim da ako predstavljaš i naivno, a naivno može biti svi na meni lijepo, da, ja vjerujem u Isusa, idem u crkvu, volim svoju obitelj, moja obitelj voli mene i sve je divno, krasno, i to nije prava slika i mislim da to može biti ono što odbije čovjeka od toga, jer čovjek osjeća da to je laž, da to nije istina, i mislim da je važno komunicirati tu drugu stranu, a to je da ima puno izazova, da ali na kraju dana je vrijedno i dobiš to ispunjenje, i kada, i ono najbitnije, kada boli si ispunjen, kada se boriš, znaš da je da je za gospodina i znaš da tako treba biti. Eto, to mislim da mi je heavy stuff koji bi ja volio čut u onom trenutku, jer dugo nisam se htio približiti religiji gledajući mazanje oči u to koje je bilo, a to je sve divno, krasno i savršeno i bit ćeš sretan zauvijek, i onda dođeš i onda nisi sretan. Isto kad gledam svjedočanstva, meni su svjedočanstva puno pomogla, gledajući druge ljude, šta su proživjeli, kako su se od toga obratili Bogu, kako uopće dođeš od tamo do tamo, to je čovječe. Ali onda što sam uvijek zamjerao kasnije, što su me prevarila. Prevarilo su me na način da sam mislio da je onda sve ok, ti sad obratio Bogu, top, riješen si, znači sad možeš raditi šta god hoćeš, ti si Boga, odeš u crkvu, friend, tebi je vrh,
A u biti dođeš i ono, ček malo, šta sad ovdje, sjedim na misiji, pere me tjeskoba, neke sumnje, gore nego prije. Prije se nisam opterećivo sumnjama, nisam toliko vjerovao, nije mi bilo briga da li sumnjam, samo nisam razmišljao o tome, sad kad vjeruješ, odjednom napadi ovoga, napadi onoga. I onda, ali, mislim, meni je to ljepota. Ja djelomično vjerujem i da tjeskoba koju ja imam, da je to dar od Boga jer sam iskoristio za puno dobroga, za to što mi je dao dara da mogu stvarati nešto, a puno toga vučem iz svoje, na primjer, tjeskobe. Tako da, mislim da i te neki križevi koji su ti dani da su, neće ti crkva oduzeti križeve, neće ti to što ideš u crkvu oduzeti križeve, samo ćeš naći ljepotu u tim križevima da ih znaš cijeniti, voliti.